Dobro, mi kao nova uprava, novi menadžment, obavezali smo se da ćemo problem rješavanja prebukiranosti vrtića rješavati ne samo da čekamo da država radi sve sama, da se tako izradi smisao upravljanja tih velikih vrtića, već da ćemo i mi da budemo aktivni, da ćemo tražiti prostore koji su u državnom vlasništvu, koji su nedovoljno iskorišteni ili se ne koriste i da ćemo, slovno tako da kažem, diplomatskom jednom intenzivnom akcijom da te vrtiće, da te prostore dobijemo i da ih vlastitim sredstvima pretvorimo i adaptiramo u vrtiće. Jedan od takvih prostora je ovaj u kojem sad nalazimo, to je prostor koji je nekada bio internat za djecu sa smetnjama i teškoćama, međutim kako je to već prevaziđeno rješenje, te djece sve manje bilo i na kraju smo mi ovaj prostor dobili da ga i renovirali za vrtić. U njemu on nalazi se na teritoriju mjesta zajednice Zavijelo, koji inače ima najveći problem prebukiranosti. U njemu može da bude smješteno oko 200 djece, trenutno ih imamo 141 djete upisano, 5 učionica sa parnim grijanjem, sa adaptiranim toaletima, tu su djece uzrasta vrtićkog, znači 3 godine do polaska u školu, imamo grupu jaslenog uzrasta 2-3 godine sa učionicom koja je posebno adaptirana za taj uzrast sa izdvojenim toaletom za tu baš djecu. Vrtić je sa preglednim dvorištem, adaptirali smo i parking za roditelje, tako da to je jedan od prostora i nije jedini. Uspjeli smo da dobijemo od glavnog grada na 10 godina nas ustupi prostor u mjesto zajednice Stara Varoš. Gradonačelnik je vrlo brzo odgovorio pozitivno, s oduševljenjem nam je taj prostor. Dao na inicijativu glavnom gradu, na skupštini usvojena je odluka, predlog i ustupljena 10 godina. To je prostor u površinu oko 122 kvadrata. Tender je raspisan, očekujemo sada da se prikupljuju ponude, uskoro ćemo znati ko će biti izvođač radova na tom objektu. Tu će moći da biti smješteno oko 120 djece. Inače, to je, ja mislim, prvi vrtić u mjestnoj zajednici Stara Varoš, koja kao najstarija mjestna zajednica, najviše smo i odgovorni da imaju njeni mještani vrtić. Pored tih prostora, mi smo u vrtiću na Zavijelu Poletarac 1, jedan hol koji je bio neiskorišten, pretvorili smo i adaptirali u jednu lijepu učionicu. Već imamo pozitivne reakcije roditelja. Pored ovih aktivnosti, u vrtiću u Maslinama također izvodimo radove. Jedna velika učionica koja je do sada bila je i učionica, bila je prolazna učionica za hranu za ostale grupe. Našli smo rješenje da se taj problem tako riješi što ćemo da napravimo posebno hodnik i da ta učionica više ne bude i prolazna učionica, da bude se isključivo učionica raz djecom. Tako da će hrana da se isključivo prevozi do drugih učionica hodnicima, ne više kroz tu učionicu. Pored ovoga, značajno bi napomenuti da ono što je meni značajno da pomenem je da smo na višedecenijski problem koji smo naslijedili, to je poplove koje se dešavaju u tom vrtiću u Maslinama, znači svake godine se dešavaju poplove dvorišta, a otprilike na 3 do 5 godina se dešava, da 5 godina sigurno se dešava da voda uđe u sam objekat da ga poplavi. To je problem koji smo veoma pristupili da pokušamo da ga riješimo. Trenutno, znači ideju koju smo na kraju izabrali kao najrealniju je da uradimo drenažne bunare, drenažne kanale. Prethodno smo ispitali zemljište, prvi sloj je zemlje, metar i po je glina koji je slabo propustan, nakon metar i po je sve do 10 metara je pijesak koji je dobro propustan materijal. Tako da radovi treba da počnu čim dozvole vremenski uslovi i nadam se da ćemo uspjeti da riješimo taj problem, makar da više vode ne poljuje vrtići. Pored toga radimo i pješačke staze za roditelje koje će biti izdignute da ljudi više nemaju problem da prevedu dijete do objekta kada su kiše i poplave. Tako, nadamo se ćemo uspjeti taj problem da riješimo. Zahvaljuju se roditelji na strpljenju, što su evo sačekali nas već 4 mjeseca. Nije bilo lako naći rješenje za taj problem i to je to. U novoj godini kreću nove, imamo dosta novih ideja kojima ćemo vas obavijestiti posle, na primjer, tokom mjeseca januara. Inače, nastavljamo da tragamo za drugim prostorima, također koji su u državnom vlasništvu, koji bili bez zakupa i nadamo se da ovo neće biti ova dva jedina prostora na koje smo mi našli i pretvorili vrtiće.